plave kuverte, mito, dogovori ispod stola. U Hrvatskoj se godinama korupcijske afere redaju kao na tekućoj traci. Tajna snimka potpredsjednika Hrvatskog fonda za privatizaciju Josipa Matanovića, u kojoj preuzima 50.000 eura od USKOK-ovog pouzdanika Joška Kuzmanića, postala je simbol svih kriminalnih akcija pelješenja javnog novca. Pa ćeš pogledat, sve prekontrolirati i sve treba. Pa mislim, ovo je ono kao iz filmova. Slušaj, napravili smo onako kako smo dogovorili. Teško da je korupcije u 90-ima bilo manje, ali tek u 2000-ima kapaciteti Remetinca postali su pretjesni. Onamo smo otpratili premijera Sanadera, potpredsjednika vlade Polančeca, varaždinskog gradonačelnika Čehoka, šefove HAC-a i Poštanske banke. I mnoge, mnoge druge. Neki od njih u vrijeme političke moći bili su najglasniji u osuđivanju korupcije. Mito i korupcija, dame i gospodo, sugeriraju osjećaj bespomoćnosti svakom građaninu. Jer on zna, ako nešto ne platim, onda onaj koji je došao iza mene dobit će prije toga neku uslugu, je li to riječ o privatizaciji, je li riječ o zdravstvu, je li riječ o bilo čemu, o pravosuđu, i to moramo iskorijeniti. Nema malih i velikih, sitnih i krupnih, postoje lopovi i oni koji to nisu. Mi smo politički odgovorni što lopovi, kriminalci i lupeži više mirno ne spavaju u Hrvatskoj i prihvaćamo tu političku odgovornost. Kao što i bolest koju nosite u sebi je vaša bolest, premda je protiv vas, tako su i lopovi. Naši lopovi, svih nas, čak svih ovdje koji sjedimo. Vrijeme zanosa govorničkom vještinom Ive Sanadera je iza nas, ali ne i afere iz njegova vremena. Državno odvjetništvo, vidimo na slučaju HAC-a, otkriva ih tek ovih dana. Ovo što se sad radi vezano za HDZ-ove afere u HAC-u je posao koji se trebalo odraditi odavno. Mi smo o tim stvarima pisali, mi i ostali mediji, godinama. Od zastrašujućih razmjera korupcije koje svjedočimo posljednjih godina, ipak smo nešto naučili, tvrdi Josip Kregar. Pretpostavljam da se sada u svakom slučaju ljudi pribojavaju toga da postoje mjere i institucije koje će kad tad otkriti. Da će postojati uvijek ljudi koji se prijavljuju kao svjedoci, pa i pokajnici koji će otkriti o čemu se radi. Da budem još nekako slikovitiji. U dječjem vrtiću kateta viče na jedno dijete, sva djeca slušaju i uče. Jedan detalj ipak je zajednički većini hrvatskih afera, od cestogradnje do isisavanja novca preko glasovite Fimi medije. Otkrivali su se tek nakon političkog pada moćnika koji su u njima sudjelovali. Dok dio javnosti tvrdi da je zato najodgovorniji Mladen Bajić, da je uvijek jednim uhom osluškivao bilo politike, drugi bi mu produžili mandat. Kako bilo, Bajić je najdugovječniji državni odvjetnik od hrvatske samostalnosti. Državni odvjetnik ne može promijeniti društvo, on može promijeniti ili uhvatiti samo krivce. A i tu je onemogućen zbog toga što se kod takvih stvari zločin lako otkriva, ali vrlo teško dokazuje. Čuvenu ladicu, najveću ladicu na svijetu, kako je to neko od kolega nazvao, onu kod glavnog državnog odvjetnika, ti dokumenti i sve te afere nisu uspjele proći do unatrag nekoliko godina. Kao što vidimo, ovo sve oko HAC-a i oko malverzacije s novcem u izgradnji cesta je tek sad zapravo došlo na dnevni red, i to po skroz drugoj liniji, po liniji istrage oko HGK. Bajiću mandat istječe u travnju 2014. a opljačkane milijarde zbrajat ćemo i nakon njega. Taj se novac nikad neće vratiti, za razliku od gostiju Remetinca kojima je država služila kao bankomat. Pozdravljam Renata Matića, sociologa, komentatora, analitičara. U Briselu je predstavljeno izvješće UN-ova ureda za droge, kriminal, poslovanje kriminala i korupcija na Zapadnom Balkanu. Prema tom izvješću Hrvatska je treća zemlja u regiji. Gore su samo Srbija i Albanija. Postoji li zaista kod nas volja i snaga za obračun s korupcijom? Volja dijelom postoji, pojačala se određena, recimo, razina osjetljivosti i prepoznavanja, međutim, kao što vidimo po rezultatima, kod nas borbe protiv korupcije nema. Niti je bilo, niti je ima. Jer ključni je problem nerazumijevanje što to je korupcija.
Ponovimo našim gledateljima i možda političarima koji to gledaju, što to je korupcija? Korupcija je stanje, korupcija je proces. Korupcija proističe iz izravne organizacije društva. A ono što mi vidimo i što jedni drugima pokušavamo reći to je, a ovaj slučaj je, ovaj slučaj nije, to su tek vrhovi plamičaka. To je kao da uzmete škare i njima režete vatru umjesto da bacite tonu zemlje na ovaj izvor vatre. Dakle, možemo reći da hrvatsko društvo proizvodi korupciju zbog ukupne strukture koja je povezana prije svega sa modelom vladanja koji nije demokratski model upravljanja potencijalima i usklađivanja potencijala, nego model vladanja koji je naslijeđen i koji se nikad ovih godina ni slučajno nije želio promijeniti. Jer zašto? Zašto bi se mijenjao? Mi smo očekivali u ove zadnje dvije godine da se nešto mijenja. Pazite, riječ je... Činjenica je, HDZ-ovi čelnici su na suđenjima, pratimo suđenje premijeru Sanaderu. Dijelom je ova vlast došla na vlast upravo zalažući se za borbu protiv korupcije. Tako je, riječ je o simboličkoj razini koju ne treba zanemariti, ali to nije borba protiv korupcije. Borba protiv korupcije počinje onog trenutka kada političke elite shvate da ne mogu upravljati profesionalnim strukturama ni na koji način, što znači onog dana, nakon prvih parlamentarnih izbora, kada budemo imali jedan ograničeni broj ljudi koji dolaze i odlaze s politikom, a svi drugi, dakle sva druga radna mjesta, svi ravnatelji poduzeća, javnih, ovih, onih, uprava, to sve treba biti isključivo u unutarnjoj logici profesionalnosti. Vi mi sad hoćete reći da su ta politička imenovanja koja su kod nas uobičajena i masovna zapravo jedan od najdubljih uzroka korupcije kod nas. I upravo zbog toga vi našim političarima ne možete objasniti da je u njima ključni problem. Jer oni doista nisu mnogi od njih. Mogu li se oni odreći, jedan SDP, HDZ, laburisti, HDSSB, mogu li se oni odreći toga da nagrađuju svoje lojalne članove? Ako ih demokracija i demokratski osvješteni građani ne prisile, oni se toga neće odreći. A kako da ih prisile? To je sad pitanje. Zašto i kako? Mogu li oni to sami razumjeti? Ja sam se nadao da će sudar sa konstrukcijom Europske unije u nekoj mjeri to možda popraviti. Međutim, po ovome što gledam i slušam, dakle, imate volju i imate spoznaju da mnogi od njih nisu slušali izravno. Slušali ste raspravu da. Prije vas. Danas je na Facebook grupa ima 2000 članova koji zahtijevaju da Sabor i vladajuća većina pošalje to pitanje o ustavnosti referendumskog pitanja na Ustavni sud. 7500 do ulaska u emisiju je ljudi potpisalo peticiju kojom traži od saborskih zastupnika da pošalju to jedno pitanje Ustavnom sudu. Čuli ste odgovor predstavnika vladajuće većine? Nažalost, bio sam u hodniku, on pa nisam čuo. On nije htio govoriti ili došao kao ministar, ali u svakom slučaju oni iznose osoban stav, ali isto tako Sabor i vladajuća većina još uvijek nije odlučila poslati to pitanje Ustavnom sudu. Nisu, zato što imaju svoje partikularne interese i partikularni interesi, u tome je ključni problem, dakle, partikularni interesi ljudi koji donose odluke vladaju zapravo hrvatskim društvom, a ne interes općeg dobra. Budući da to nismo shvatili i da mnogi, čak i među političar, ne čak, nego baš među političarima koji donose ključne odluke, ne razumiju bit korupcije, mi nemamo borbu protiv korupcije. Točka. Ja sam prije 5 godina u svojoj naivnosti pokušao napisati nekoliko mailova toj novoj strukturi u SDP-u, zato što sam mislio možda bi nešto se moglo tu shvatiti i promijeniti, međutim ne. Naprosto ne žele se odreći onoga što im je po njihovom mišljenju naprosto zadano. I zašto bi se toga odricali? Vaša poruka, dakle, mijenjati političare. Hvala vam što ste došli u Hrvatsku uživo.